Radosno, svečano i dostojanstveno uz pjesmu zbora Češke obice i u Bjelovaru je počeo advent. Upaljena je prva svijeća na adventskom vijencu ispred Bjelovarske katedralne crkve Svete Terezije. Uz župnika i njegov blagoslov svijeću koja označava nadu upalila je učenica Ivana. Ja sam kršćanin katolkinja i meni to puno znači taj period pripreme u vjeri, u molitvi, u razgovoru s Bogom. I naravno to mi puno znači jer je onda i uspjeh u školi i bilo gdje bolji. Pa i kad je teško, uvijek nam ostaje nada. Nada u bolje sutra, upravo to označava prva svijeća na adventskom vijencu, poručio je župnik okupljenim Bjelovarčanima. Ova prva svijeća označava i svjetlo i nadu proroka, kako smo bili spomenuli u obredu paljenja, jer evo proroci su navješivali tu nadu, taj poticaj ljudima, nemojte posustati, ostanite budni, pazite na riječi, na zakon koji je Bog progovorio izraelskom narodu. A nama danas govori svakako u došašću i vi isto tako, pripremate se za Božić. Dakle, trebate ostati oni ljudi nade, povezivati se međusobno. Jer evo i u društvu smo danas svakako svjesni različitih podjela, što svakako ne pripada došašću, ali to trebamo svakako jedni s drugima proći, ne biti ljudi koji isključuju, nego uključuju, i oni koji evo svakako vrijednosti i vrijeme došašća provode tako da se više zbliže. A upravo je zato obiteljsko zajedništvo prilika u došašću, kazao je veličasni Branko. Organizatori adventa u Bjelovaru, turistička zajednica Bilogora Bjelovar i gradska uprava pripremili su sadržaje za sve generacije. Advent je osmišljen tako da bude nekakva obiteljska koncepcija, dakle druženje s najmilijima, s najdražima, da provedete ovo vrijeme, predblagdansko vrijeme koje je najljepše doma u godini, na ulicama i trgovima Bjelovara. I uživajte u dobroj hrani, dobroj muzici i svemu onome što smo vam pripremili. Zašto je dobro doći u Bjelovar tijekom ovog adventa, pitali smo i čelnike grada i županije. Božićni ugođaj, božićna atmosfera, onako je rekao bih, sve ono što nam je na raspolaganju smo uključili ove godine da organiziramo advent u kojem će se svaki čovjek dobre volje naći ovdje u našem gradu Bjelovaru, osjetiti tu atmosferu i barem za trenutak zaboraviti na sve ovo negativno što nas posljednjih mjeseci okružuje, i vjerujem da svi ljudi koji dođu u grad Bjelovar, svi naši Bjelovarčani, da će uživati u svem onom što smo priredili ove godine. Prvenstveno smo išli upravo na mir, blagostanje, na jednu čaroliju Božića i malo veselja. Mislim da nikome neće škoditi u ovo turobno razdoblje. Smisao Božića nije trošenje novaca uzalud, već htjeli smo napraviti jednu obiteljsku atmosferu u Bjelovaru i u tome smo uspjeli. Dakle, bliži se Božić, bliži se onaj trenutak rođenja našeg Isusa Krista. Zato mi je iznimno drago u mom gradu, u mojoj županiji, upaliti prvu svijeću i osjetiti ovu atmosferu, toplinu. Evo, znamo da nas je unazad dvije godine ta nedaća korona zadesila i evo, nije bilo lako, tako da evo, treba i ove duhovne snage i energije da nam svima bude bolje. Bez vjere izostao bi svaki uspjeh, pa i onaj u školi. Istaknuo je pak župnik Branko i posebno pohvalio učenike Bjelovarske prve i druge osnovne škole koji su ostvarili sjajne rezultate na školskim natjecanjima ove jeseni, među kojima je i Ivana. Bila si je bila mentor moja učiteljica Gorana Popović i to je bilo jedno lijepo iskustvo. Puno priprema i mislim da smo zadovoljni kako smo uspjeli to realizirati. Ono što je na adventu u svakom gradu, pa tako i u Bjelovaru, oku i svim tjelesnim osjetilima ugodno i tradicionalni je božićni sajam. U parku na središnjem gradskom trgu u 20 kućica bogata je ponuda domaćih proizvoda lokalnih OPG-ovaca uz mirise pečenih kobasica, kolača i kuhanog vina. Mladi će zasigurno tijekom ove zime sve do 16. siječnja moći uživati u klizalištu, znakovito postavljeno na najprometniju ulicu u središtu grada. Postoji vam jedan mit u Bjelovaru, dakle još dok sam bio malo dijete, govorilo se je, bake i djedovi zapravo govorili su o zatvaranju centra grada, o zatvaranju korza i zapravo da Bjelovar postane jedna velika šetnica. Naravno, to nije samo tako jednostavno napraviti i zatvoriti jednu od glavnih prometnica u gradu Bjelovaru za sav promet, i ovo je zapravo jedan dobar test, jedan pokus. Na dva mjeseca stavili smo klizalište na jednu od najprometnijih ulica u gradu. Na taj način dobili smo veliku šetnicu. Bjelovarčani danas imaju zatvoren
Starom Korzu, imaju zapravo prilike ono što su pričale naše djedovi i bake prije nekih 30-40 godina. Božićni ugođaj pripremili su i u Gradskom muzeju, uz prigodnu etnografsku izložbu u muzejskom atriju koja oživljava blagdansko ozračje na jednom tipičnom bilogorskom seoskom imanju. Prikaz jednog seoskog Božića, od kićenja božićne grane, nekada se na selu nisu kitili borovi, nego božićne grane, do svetih slika, do slame ispod stola, zatim ovoga rekvizita i predmeta poput evo da dočaramo pripremu Božića u kolačima koji su se nekad pripremali, to su bili suhi kolači za razne gibanice od oraha, maka i tako. Tako da eto stare podsjetimo na to, a mladima da pokažemo kako je nekad bilo. Tijekom adventa u Bjelovaru neće izostati ni odličan glazbeni ugođaj. Tako da ove godine nas zabavljaju isključivo domaći glazbenici koji su zaista vrhunski i vjerujem da se niko neće razočarati ako dođe na advent u Bjelovaru. U koji možete, zahvaljujući gradskoj upravi i HŽ-u, doći i vlakom. Uz 40% popusta na cijenu vozne karte stanujete li 25 km dalje od Bjelovara.